Moram priznati kako je studentsko razdoblje uistinu najljepše u životu, osobito ako studiraš jednopredmetni studij njemačkog jezika i književnosti. Od poznanstava koje sam sklopio pa do iskustava koje sam stekao, sve će mi ostati u dobrome sjećanju. Htio bih istaknuti naše profesore koji su nas poučavali s velikom predanošću i time nam omogućili da se realiziramo u svim područjima naše struke. Sudjelovali smo u filmskim i kazališnim projektima, književnim radionicama, učili iz raznih gostujućih predavanja. Svakome bih htio preporučiti ovaj studij. Filozofski vas čeka.